Evo jedne aplikacije koja će vam dobro doći ovo zadnje vrijeme kada su cijene goriva ogromne, pa zove se FMT BiH, znači FMT BiH, ukucajte u Google Play prodavnici, ovako izgleda ikonica i instalirajte tu aplikaciju. Kad uđete u aplikaciju, ponudit će vam da ukucate grad u kojem živite, znači ovako. Tu ćete pronaći znači grad, možete ga ovako odabrati sa ovoga spiska, možete i ukucati. I kada ukucate grad, prikazat će vam sve benzinske pumpe koje se nalaze u vašem gradu, njihove lokacije i ono što je najkorisnije i zanimljivije, pokazuje i cijene goriva na toj pumpi. Sad možete pomisliti da cijene nisu ažurirani, da se ne ažuriraju redovno i da nisu tačne. Međutim, vjerovali ili ne, cijene su tačne i mijenjaju se redovno. Pretpostavljam da je to sve uneseno u sistem i da je povezano pa da se vrši automatski. Pa evo sad lupam. Tapnut ću na busovaču, potvrdit ću dolje i prikazat će mi ovdje mapu i sve ove zelene tačkice, odnosno ovi znaci, lokacije, su u stvari benzinske pumpe. Kada tapnete na benzinsku pumpu, tapnete na ovo vidi cijene i prikazat će vam se trenutna cijena goriva. Također imate kontakt podatke od pumpi ako vam zatrebaju. Ono još što je dobro što sa strane možete otići na ovo najniže cijene. I prikazat će vam najniže cijene u vašoj blizini, odnosno u blizini toga grada koji ste odabrali kao da je vaš grad. Možete uključiti ovdje da vam locira uz pomoć GPS-a, da pronađe znači, lokacija gdje ste te da pokaže pumpe koje su blizu vas, da vam pokaže znači, cijene goriva. I sada kad odete na ovo najniže cijene, odmah će vam pokazati znači, sve tri pumpe koje su kod vas, to ovdje gore šaltate vrste goriva koje vas zanimaju, to je to. Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal, jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako bi podrška dobro došla. Hvala.